7. srpnja 2018. godine u hrvatskom gradu Županja, Vukovarsko-srijemske županije, održala se manifestacija pod nazivom Kruh naš svagdašnji, žetva i vršidba u prošlosti, na kojemu su po prvi put prisustvovali i 10 pripadnika hrvatske manjine iz Rumunjske. Tradicionalno na ovoj priredbi sudjeluju pozvanici iz Vojvodine, Republike Srbije, Hrvati iz Bosne i Hercegovine, te pored Hrvata iz Rumunjske prvi put su prisustvovali i pozvanici iz Austrije. Ovaj projekt pokrenula je turistička zajednica grada Županja sa željom da se otrgnu od zaborava stari običaji hrvatskih obitelji, ali i da se upotpuni turistička ponuda Vukovarsko-srijemske županije. Mi ispred turističke zajednice grada Županje već 16. godinu za redom organiziramo jednu prekrasnu manifestaciju pod nazivom Kruh naš svagdašnji, žetva i vršidba u prošlosti. Ove godine smo organizirali u, što se kaže, jednom okruženju, najvećoj tvornici proizvodnje kombajna same Deutz Fahr, a inače i prijašnjih godina smo još i u drugim mjestima organizirali, u Gradištu, Bošnjacima. A šta je bit i šta je priča sve te manifestacije? Želja nam je nekako da ispred turističke zajednice pokrenemo taj seoski turizam, da ljudi ipak ovdje koji žive na neki način dođu i do nekih sredstava, ne samo od poljoprivrede, nego i razvoja turizma. I hvala Bogu, evo u tome smo uspjeli i pokrenuli smo iza svega toga i projekat pod nazivom Cesta zlatne niti, u kojem je upravo i ta priča žetve i vršidbe u prošlosti. I to je ono kako se nekada radilo prije 60, 70 pa i 100 godina sa starinskim strojevima, drešom, levatorom, traktorom. Ulazi naša radna skupina koja se ta zvala Moba. Ta Moba sa kosama, srpovima ulazi u njivu, ulazi da se kosi žito. Kad se kosi da sam kod ovaca, kad se kosi da sam kod ovaca, kad se ruča da sam kod kosaca, kad se ruča da sam kod... To su ljudi koji su prošli to. I to su iz naših sela, Bošnjaci, Gradište, Štitar, Županja. I jednostavno oni u tome uživaju, oni još uvijek osjećaju kada uđu u tu njivu, tu neku svoju mladost, u neko lijepo vrijeme u kojem su živjeli. I što se kaže, sretni su kad mogu prikazati to svima drugima, a također su još više sretni kad mogu otići i dalje, pa ja vjerujem da će biti najsretniji kad dođu i kod vas u Rumunjsku. I jednostavno želimo nekako otrgnuti iz zaborava taj način koji je prije se živjelo. I što je tu bit svega? Da ne samo naša Moba, nego evo u zadnje vrijeme, u ovih proteklih 15 godina, hvala Bogu, okupili smo i brojne druge sudionike. Pa imamo evo drage goste iz Subotice, Vojvodine, pa imamo iz Bosne i Hercegovine, Hrgovi, pa imamo evo kao po prvi puta, evo i vi ste sami nam došli, što nam je izuzetno drago, rumunjski Hrvati, evo 16. manifestaciju i vjerujem da će sa vama se također napraviti jedna i suradnja, da će postojati neka uzajamna povezanost, da mi kod vas također dođemo na vaše nešto što je bitno od tih manifestacija, a ono što još ne samo osim žetve, postoji također i šokačko sjelo. A moramo spomenuti, evo vidit ćete da su nam ove godine također došli dragi gosti iz Austrije i također postoji jedna uzajamna povezanost da turistička zajednica sa svojim izlagačima se također predstavi u Austriji, a ovo već tradicionalno radimo da se predstavljamo i u Vojvodini i u Bosni i Hercegovini. Molimo Željka Brnadu i Blaženku Mikinac da se pripreme. Vi ste Sidana predstavili našu državu, predstavili ste Rumunsku, predstavili ste Hrvati iz Rumunjske i evo vi ste uzeli inicijativu i ste pošli s kosom i čak ste jako dobro to uradili. Otkuda znate vi da kosite? Sudjelovali smo na poziv Županja iz Republike Hrvatske i došli smo na manifestaciju žetva, vršidba žita, kako je bilo to u prošlosti. Evo tu ja kao predstavnik Hrvata iz Rumunjska
imao sam ulogu kositi žito. To sam naučio već od maleni, kad sam završio 8. razred, već sam znao kositi seno, a kosio sam i žito već. Naučio sam otac, on je bio godine 67. do 70 i nešto. Evo, žito kako se to kod nas kosilo, jedan kosi se žito, a žene skupljaju s greblom u snopove, a posle toga on dođe vezan ili dođe loza, likom ili žitom, baš žitom. Poslije se skuplja u žiradu, se nosi u žiradu kod batoze, koja u ta dobu vremena vršila je žito. Tu je bio traktor i tu su bilo puno se trebalo raditi tu. Jer to se prenosilo s livade kočijom prema batozi, onda svaki po redu, komu je došao red, morao je vršiti. Dovoljno mjerno prikazali kako je to bilo. Znači, kosa, Kad ste prvi put uzeli kosu u ruke? Pa znao sam već kositi kad sam bio iz 7. razreda sam počeo učiti, još malo, ali već sam znao kositi, kad sam završio 8. razred sam išao da kosim seno, a kad se kosi žito u meseca juli ili u srpnju mesecu, onda sam kosio i žito. Naučio me je otac kako treba kositi žito. Je li isti običaj tu? Kako ste vidjeli kako se kosi žito, je li isto slično kao što smo mi to neki put radili ili razlikuje se po čemu? Slično je bilo isto kao što i kod nas. Batoza evo je se napravila za vreme Austro-Ugarske, piše na mađarskom jeziku. To imamo i mi kod nas, ostala je u Karaševu, ostale sad u muzeju. To je poklonio, su imali dva čovjeka su imali. To je bilo Bokčan, tako su ga krstili, Kurjak i Matjeja. To je iz Karaševa, Iz Karaševa, da. Sad se nalazi u muzeju. I sad ta batoza je služila za cijelo selo ili kako? Za cijelo selo, svi su došli i susjedne sela ovi koji su bili, Nermik i Jablče, išli su i tamo. Jer to su ipak vukli su ju s traktorom ili s kolima prije što ne se bilo. Bolove su teglili u kolima, su teglili batozu, to je bilo... Znači na sličan način, evo tu kako su oni račini Slavonci kao i kod nas. To je razlika kod nas, mi smo imali na kosi greblo koje se tako kaže imao je 2 zuba, ovdje vidim da ima samo jednoga. Jer greblo to je nešto trebalo staviti na kosu kako da može vlatove da obara na jednu stranu da padaju, da ne bi se trošili iz vlata žito. Što mislite ove mlade generacije? Jel znaju oni to raditi ili to već su prepustili mehanizaciji? Ne, mladi ne znaju jer sad je sve modernije, sad se radi kombinama i druge one moderne. To ono mlade generacije, mladi, jel rade uopće ili više to uopće ne zanima? Ne, više ne znaju i ne zanima. Jer vidite, tu je bilo velika muka, velik trud. To trebalo kositi, pa poslije praviti snopove, pa poslije nositi kočijom kod batoze, metu to u žiradu, pa poslije tamo opet trebala jedna čovjek koji da baci na batozu, a žena koja je imala jedan nož onaj koji seče, trebalo to baciti u batozu da vrši. I to je svaka obitelj radila, jel da? Svaka obitelj imali su žito, jest. Ne, ali mislim ovako, kad su došli kod batoze, svaka obitelj si je radila na batozi, jel? Batozi, jest. Za to vreme svaka obitelj je radila na batozi. Tu su trebali biti bar 3-4. Svi su sudjelovali, svi članovi obitelji sudjelovali su to na baš... Na vršenju žita, jest. Odite van, odite van svi, odi vam, odi. Svi, Hrvatska nogometna reprezentacija je odigrala 15. srpnja 2018. godine povijesnu utakmicu.
finale svjetskog prvenstva. Bez obzira na rezultat od 4:2 u korist Francuza, Hrvatska je ostvarila najveći uspjeh u povijesti hrvatskog nogometa i sporta uopće. Povezanost dijaspore s Hrvatskom kulminirala je otkako je počelo svjetsko prvenstvo u Rusiji. Hrvatska zajednica u Rumunjskoj je s velikim interesom pratila utakmice svojih miljenika. Za finale nogometnog svjetskog prvenstva u Rusiji na otvorenoj sceni zajedništva Hrvata u Karaševu montiran je veliki ekran i snažan razglas kako bi prisutni navijači Vatrenih imali atmosferu kao na stadionu. Uz mještane i žitelje okolnih sela Hrvatskih življa, utakmicu su pratili i Rumunji iz Ričice, glavnog grada Karaš-Severnske županije. Biti među svojima želio je i veleposlanik Republike Hrvatske u Rumunjskoj, njegova ekscelencija Davor Vidić, koji je za ovaj velik trenutak hrvatskog nogometa specijalno doputovao iz Bukurešta u Karaševo. Koji su vaši dojmovi nakon utakmice? Ma dobro, nije tragedija. Prije svega, ja mislim, sam ulazak u finale za hrvatsku reprezentaciju puno znači. Mi smo mala tradicionalna zemlja, govorim tradicionalno igramo nogomet, tako da mislim ovo dokle smo došli je dobro. Ja moram prije svega ipak kao veleposlanik Hrvatske čestitati francuskoj nogometnoj reprezentaciji. Bilo je znanja s njihove strane i sreće, ali zaslužuju čestitke. Što se naših tiče, evo, ovo je drugi pokušaj za finale i došli smo na drugo mjesto. Treća sreća, valjda ćemo treći put biti više sretni i imati više i sreće i znanja. Ali kažem, ovo je vrhunac jedne generacije. Glavu gore, ja ne bi to doživljavao kao tragediju. Sami ulazak u finale je izvrsno za jednu malu državu. To je promocija i države i turizma i sporta i Hrvatske kao takve, tako da mislim da treba biti sretan i ponosan. Hrvatska nogometna reprezentacija najljepša je bajka svjetskog nogometnog prvenstva u Rusiji. Mi smo realni pobjednici. Malena zemlja, 4 milijuna stanovnika, mi smo pobjednici. Pa hvala vam, ja se tako osjećam, ne bi ja to doživljavao kao nekakav, mislim, poraz je, šta da kažemo, i čestitke Francuzima, ali dobro, mislim da se dosta toga postiglo. Sjećate se kroz što je sve nogometna reprezentacija prošla, 3 utakmice zadnje igrala, ne 90 nego 120 minuta, na 2 utakmice su se pucali i penali. Dobro je, drugi na svijetu, moramo biti zadovoljni i ponosni. Predstavom u prvoj utakmici protiv Australije Didier Deschamps i onih 4-3-3 pretvorio je u 4-2-3-1 jer je s Kanteom i Pogom dobio... Praktički mi smo igrali utakmicu više, to je definitivno i vidjelo se u drugom poluvremenu da su igrači umorni. Pa je, ali dobro, kažem, oni su profesionalci, odradili su koliko su mogli. Dosta je, pretpostavljam, koliko ja znam nogomet i koliko se razumijem, u pitanju su uvijek taktike, jer sve oni imaju i kondicije i dobro trče i znaju igrati nogomet. Sad su to one male finese koje čine razliku između tako dobrih timova kao što su Francuska i Hrvatska. Kažem, čestitke našim nogometašima, čestitke cijeloj Hrvatskoj, Hrvatima koji su podržavali hrvatsku reprezentaciju, čestita Hrvatima u Karaševu koji su me pozvali, koji su organizirali ovako lijepi događaj. Mislim, da je bila još pobjeda, bilo bi dobro, ali nije, drugi smo izvrsno. Stadiona, Griezmann, kako brzo osvojili to Brozović. Ja se nadam da ćemo već za 2 godine biti europski prvaci. Šta vi mislite?
Ja se tome nadam. Ja uvijek navijam za našu reprezentaciju i mislim dobro je. Dobro, budimo zadovoljni, budimo ponosni. Na dobrom smo putu, hvala vam puno, ekscelencijo. Hvala vama na interesu i onda možda se vidimo ovdje u finalu za 2 godine. Fantastična organizacija, veliki monitor tu, puno ljudi, veselje, nada, a na kraju ispalo da Hrvatska gubi, ali u prekrasnoj igri. Kako ste vi to doživjeli? Pa bez obzira na poraz hrvatske reprezentacije dokazali su da su jedna velika športska nacija sa velikim srcem i definitivno pokazali su nam da znaju igrati nogomet i kako se nogomet igra. Fantastična momčad, ovo je povijest, evo ovo su trenuci koji ćemo se sjećati dugo i sigurno da emocije su tu, ali nema veze, iz poraza se uči. Vida vuče, Rakitić. Plaća danak svih tih silnih minuta koje je igrao u ovom svjetskom prvenstvu. Danas je, kako ste već napomenuli, prekrasan dan bio i bilo je normalno da Hrvati u Rumunjskoj podrže naše vatrene kao što to uvijek i rade u svim našim mjestima. Mi smo pozvali sve naše Hrvatice i Hrvate iz svih naših mjesta da nam se pridruže. Ovo je bila spontana akcija koja urodila je sa plodom i jednostavno ne samo to, nego da imali smo čast među nama imati veleposlanika Republike Hrvatske u Bukurešta, doktora Davora Vidiša, kome se također iskreno zahvaljujem što je uspio pronaći vremena i biti s nama, među nama i navijati uz nas. Ljudi se raduju, evo, ipak nije to tužan dan. Rekao sam malo prije da pored naših Hrvatica, pored naše veleposlanika, vidio sam i ljude iz glavnog grada, Rumunji koji su došli navijati uz nas Hrvate. Evo, nije nam to pomoglo, ali bili smo brojniji i više smo navijali za njih. Nije važno što su izgubili na kraju, jer mi iz poraza učimo i dižemo se i to je jednostavno naša kultura Hrvatske i hrvatskog športa. I evo vidite, radujemo se svi skupa jer ovo je vrhunski rezultat i definitivno treba slaviti, bez obzira na poraz. Nogomet je takav i treba uvijek raditi i nadati se, ima tu i faktora sreće, ima tu puno tih čimbenika i stvari koji se moraju poklopiti. Ovo je jedna velika momčad, velika športska nacija, ponavljam, vatreni nogometna reprezentacija, jedna generacija koju ćemo dugo pamtiti. Siguran sam da bez obzira što su možda nekih od igrača na zalazu, vidjet ćemo ih još, barem na sljedećem svjetskom prvenstvu i uvijek se nađu novi igrači i to je naša snaga. Za vatrene je inače strastveno navijao i Darko Parip Kovačević, 32-godišnjak iz Županje, koji je prije 10 dana pošao iz Hrvatske prema Rumunjskoj pješice. Darko je krenuo na putovanje svog života i namjerava obići cijelu zemaljsku kuglu u roku od 3 godine, da bi napokon stigao u Novi Zeland. Cijelo će to dugo putovanje Darko proći pješke ili autostopom. U sebi, ali ovoga puta pobjeglo s noge. Pa evo, prije otprilike godinu dana pročitao sam jednu knjigu i odlučio sam se na ovo putovanje na kojem sam sada. Planiranje je bilo dugotrajno zato što morao sam se cijepiti za neke stvari i tako, to je cijela procedura, trajalo je po 7 mjeseci samo da primam ta cjepiva i eto prije 10 dana došao je taj dan, odlučio sam se krenuti iz svog grada Županje, zapravo na drugi kraj svijeta, jer cilj mi je Novi Zeland, dalje od Novog Zelanda ne može se ići, jel? Bio bi najdalje od kuće što mogu. I to je, zato je ovo posebno meni putovanje osobno. I krenuo sam poslije utakmice sa Danskom i kroz Srbiju sam putovao nekih 7 dana. Između ostalog sam utakmicu protiv Rusije gledao u Novom Sadu, utakmicu protiv Engleske sam gledao u Kikindi
i onda nakon Kikinde sam prešao u Rumunjsku i tu sam odlučio dakle da dođem u najveću zajednicu Hrvata u Rumunjskoj. Otprilike 200 km je bilo. Bilo je dosta teško, morao sam preći, prvi dan sam prešao preko 25 km pješke, ostalo je bilo stopom. Došao sam prvi dan tu blizu do Rešite i onda sam morao prespavati jer jednostavno već je bilo kasno, mrak je pao kad sam došao tamo, tako da nisam mogao odmah doći ovdje. I u nedjelju ujutro sam zapravo uspio doći relativno brzo, u roku od sat vremena sam ustopio neki auto i povukao se tu do Karaševa. U ovakvim situacijama, znači Pogba izbacuje to ili na jedan ili na drugi bok, ili ako nema... Moja očekivanja za Karaševo su bila relativno velika. Znači, očekivao sam znači, da ima puno Hrvata i da će biti organizirano gledanje finala, utakmice, ali ono što sam doživio zapravo ovdje bilo je iznad mojih očekivanja. Znači, nisam uopće očekivao da će biti ovako velika pozornica kao što ovdje ima i da će se to stvarno organizirati veliki ekran i da će cijela zajednica doći tu i gledati utakmicu. To su stolice bile poredane, to je bilo svega. Ljudi su surađivali jedni sa drugima, svi mještani su jednostavno uzeli, pomaknuli di šta treba ako bi krenula kiša. Bilo je jedan trenutak malo kiša krenula. Stolice su se odmah pokupile, kasnije ponovno vratile i sastavile sve. Veleposlanik je bio tu, to je isto velika stvar za zajednicu. Veleposlanik je veleposlanik, on je mogao gledati utakmicu gdje je htio. Međutim, ipak je došao tu u središte zajednice Hrvata u Rumunjskoj. Kako smo ga nazvali, pragmatičkom nogometu uspjela nadmudriti Hrvatsku. To je to. Za Hrvatsku, zemlja kakva je mala, finale, doseg, doći u finale, to je već za mene pobjeda. Na mom putu dalje, ja mislim da će sad svi znati kad kažem da dolazim iz Hrvatske, svi će znati što je Hrvatska i ko je Hrvatska i ko su Hrvati. Tako da neću morat više puno objašnjavati kao što sam prije morao. Sad će svi znati ko smo. Poslije Karaševa ujutro lagano krećem pješke i sad krećem baš onako sporim tempom. Nikud mi se više ne žuri, nema više utakmice na koju moram stići. I idem lagano opet prema sjeveru, idem prema Republici Moldovi. Kuda točno ću ići, ne znam. Ja nemam ni plan, ni rutu nekakvu specifičnu kuda idem, niti imam vremensko ograničenje kad ja moram tamo doći, ni ništa. Ja jednostavno idem da putujem, da uživam u prirodi, da uživam u kontaktu sa ljudima. Hoću se negdje zadržati 2, 3 ili 5 dana, meni uopće nije bitno. Znači ja sad idem, imam 3 godine otprilike sam računao da dođem do Novog Zelanda. Kako ću potrošiti tih 3 godine, ne znam stvarno.